Danas u Saboru do malo prije žestoka rasprava o novom zakonu o kazalištima. Ministrica Obuljen branila je zakon, evo, dijelića rasprave koji će vas uvesti u neke od ključnih problema na koje je prije svega ukazivala oporba, jer vladajući su iskoristili priliku da pomognu ministrici naglasiti ono što smatraju velikim iskoracima. Pitanje pritiska centralizacije na kazališta, pitanje pozicije umjetnika u njima, pitanje podrške ili nečeg drugog što stiže iz središta moći prema kulturnim institucijama, to je ono što su propitivali zastupnici. I dalje ste ostali ograničeni na baletnog i plesnog kazališnog umjetnika. Što sa drugim umjetnicima? Zaista pozicija baletnih umjetnika specifična u odnosu na sve ostale umjetnike, pa i ove koje ste naveli, neki violinist koji više ne može možda svirati, poput sadašnje ministrice, ili neki pjevač. Postoji mogućnost rada u obrazovnom sustavu. Jasno je da politički utjecaj od temeljem novog zakona postaje presudan, upravo suprotno svemu onog što je rekao gospodin Popara. A nikakvom se politikom nisam bavila, to sam dokazala u svom mandatu. Niti jednog ravnatelja nisam smijenila prije isteka njegovog ili njenog mandata. Ja tu imam, za razliku od mnogih drugih, vrlo čistu savjest, a poslušala sam što je bilo većinsko razmišljanje i u ovoj sabornici i s punom odgovornošću sada predlažem zakon u kojem nema više naknadne potvrde, međutim i sud je potvrdio da sam ovo ljeto bila u pravu. Godišnja izvješća o radu i poslovanju kazališta ne raspravljaju više na predstavničkom tijelu nego na upravnom odjelu. Vi imate neke veze sa izvršnom vlasti u Splitu i dajte primjer kad se donese ovaj zakon i stavite na raspravu na vaše gradsko vijeće i dajte to primjer i drugima, pa ćete vidjeti da se može. Ja u ovom zakonu iščitavam istu onu intenciju koju ima i vaš šef Andrej Plenković, a to je ušutkavanje svijesti i savjesti ovog društva i provođenje diktata i volje izvršne vlasti. U ovom tekstu zakona nema nigdje diktata izvršne vlasti, nema nigdje centralizacije ili politizacije. Najveći dio oporbe govori isključivo samo o dva članka, a to je način imenovanja intendanata i direktora. Jedino što ih zanima je zapravo kadroviranje. Ovdje jasno preciziramo da ćemo ravnatelje financirati, odnosno stvarati obvezu za mandatno razdoblje, ali možda je ovo prilika da spomenemo još jedan problem, a to je da većina jedinica lokalne samouprave, iako smo u sredini veljače, još uvijek nije objavilo rezultate svog financiranja. Povodom prvog čitanja, dobronamjerno sam vas upozorio na stavak 2 članka 3 u kojem se nalazi jedan sramotan, besmislen pleonazam. Naime, tu se govori kako će kazališta, citiram, poticati stvaralačku inovativnost te jamčiti angažman kreativnih stvaratelja i stručnjaka, kreativnih stvaratelja. Budući da latinski creo, creare, znači stvarati, kreativni stvaratelji bi bili neki stvarateljski stvaratelji. Teško bi sada ušla u raspravu bez obzira na neka skromna znanja i o latinskom i o lingvistici u raspravu o tome, pa evo pogledat ćemo vaš amandman. Mi ne iščitavamo to kao što vi iščitavate. Zašto se pred nama našlo ovo zakonsko nedonošće u ovom obliku? Zato, kao što smo istaknuli i u raspravi prigodom prvoga čitanja, jer je jedna od njegovih ključnih motivacijskih pozadina i kadrovski meritum, a to dobro znaju svi upućeni, pokušaj spašavanja jedne propale intendanture i s njim povezanih određenih ugovora, na onu riječku Marina Blaževića, sve to naravno i protiv volje članova gradskog vijeća, među kojima su bili i oni iz redova stranke kojoj pripada i ministrica kulture i medija. Naime, doseg ovog zakonskog bučkuriša, prigodnoga nazovimo Lex Blažević, određen je načinom na koji je porođen.
O novom zakonu u kazalištu koji je dakle sve bliže izglasavanju razgovaramo sa zastupnicom lijevo-zelenog bloka, gospođom Uršom Raukar i samom glumicom. Vrlo često vam spominju da ste glumica kad god se približi ovaj zakon. Jedina u Saboru pozvana čini se braniti položaj svih vaših kolega umjetnika. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala na pozivu i pozdrav svim vašim gledateljima i gledateljicama. Je li ovaj zakon korak naprijed za ljude koji se bave glumom, koji se bave kazalištem? Pa ovaj zakon u jednom svom manjem segmentu apsolutno jest korak naprijed. To sam i nekoliko puta u Saboru naglasila i rekla, a to je dakle kazališni umjetnici su mogli dobiti ugovor na neodređeno tek nakon 20 godina, govorimo o dramskim umjetnicima, i mislim da je balet nakon 16 godina. Ovaj zakon donosi promjenu i nakon 4 godine na određeno kazališne umjetnice će dobiti ugovor na neodređeno. Moramo što jednom ponoviti, 20 godina su ljudi čekali. Da, to znači da vam to određuje živote, da vi ono banalne stvari, ne možete dignuti kredit, mislim, u stalnoj ste nesigurnosti, u stalnoj ste ovisnosti o upravi na određene načine da vam se taj ugovor produži. Naravno da to slijedi i europske tendencije koje rade na tome da se smanji koliko god je više moguće rad na određeno, i u tom smislu mi pozdravljamo te izmjene. Pozdravljamo također izmjene koje predviđaju višegodišnje financiranje, znači mandatno financiranje. Zatim pozdravljamo to je promjene koje su se dogodile između prvog i drugog čitanja, to je povratak nekih ovlasti kazališnom vijeću. Smatramo mudrim da je ministrica odustala od članka koji njoj daje mogućnost da potvrdi ili ne potvrdi intendante nacionalnih kazališta. Tu ću vas zamoliti da zastanemo. Dakle, riječ je o odredbi postojećeg zakona. Postojećeg, tako. Koja je ovako djelovala više kao neki podsjetnik na prošla vremena, sve do prošlog ljeta kada je ministrica posegnula za tim alatom i u dva slučaja zapravo zaštitila intendante u Rijeci i u Splitu. Intendante koje su tamošnja kazališna vijeća, tamošnja gradska vijeća, kojima su se htjeli zahvaliti. Da, i čak je tu upotrebljavala neke izraze za koje zaista mislim da je možda malo prešla granicu, nazivala je te smjene staljinističkima, dosta žestoko rekla bih. No ono što se kod ministrice vidjelo i u prvom i u drugom čitanju kazališnog zakona je jedna nevjerojatna podrška ravnateljima. Intendantima i ravnateljima kazališta. Ona uporno ponavlja da su to ljudi koji nose veliku odgovornost, da njih treba zaštititi, da njima ansambala treba pomoć. Ja ne znam, vjerojatno od nas glumaca koji tako stojimo na uglovima kazališnih hodnika i čekamo da ih iznapadamo. Dakle, ima nešto, ali doista, ja sam rekla, mi smo prije to bilo redateljsko kazalište, a sada smo doista došli u eru ravnateljskog kazališta. Jer to što propagira i zastupa ministrica Obuljen doista jest malo, kako bih rekla, izvan balansa koji bi jedna ministrica trebala imati. Daleko od toga da se ne bi trebalo zakonski omogućiti normalno poslovanje i rad jednog ravnatelja. Ali tu se ne može preći granica. Isto tako postoji i zaposlenici. A u krajnjoj liniji pogledajmo šta je bit kazališta? To su predstave, jel tako? Koliko ja znam, još uvijek za sada, predstave izvode kazališni umjetnici, a ne intendanti ili ravnatelji. Pa u krajnjoj liniji, mislim, i to sam i u Saboru govorila, trebala je jedna fina ravnoteža između ovlasti, između prava, između zaštite jedne i druge strane. Slučaj Blažević u Rijeci doista je uz ostalo još i zanimljiv dodatno i zbog toga što je crveni karton gradsko vijeće na kraju pokazalo uz podršku čak i HDZ-a, tako da bi nakon toga gospođa Obuljen išla protiv vlastite stranke. Je li Hasanbegović u pravu kad kaže da je ovo Lex Blažević?
Pa možemo ga nazvati Lex Blažević, imamo i druge intendanta kako bi ih mogli zvati ako baš želimo se time baviti. Ali ono što doista jest problem ovoga zakona da je pretežno, da je to otišlo na stranu ravnatelja. Ja ću recimo spomenuti jednu stvar koja je za struku gotovo pa neprihvatljiva. To vam je mogućnost da ravnatelj uz kazališno vijeće osnuje komisiju za koju nije jasno ko će biti član te komisije. Niti su jasni kriteriji po kojima će se o to odlučivati, a odlučivat će se o umjetničkom djelovanju i umjetničkom doprinosu. Sad još umjetničko djelovanje, recimo da bismo mogli znati što je to, ali boga mi, umjetnički doprinos, ne znam koji su to kriteriji, kako ćemo to, čime ćemo to mjeriti. Kojim metrom ćemo to mjeriti, a u osnovu dopušteno... A što će ovisiti o izmjerenom umjetničkom doprinosu? O izmjerenom umjetničkom doprinosu će ovisiti da li će čovjek nastaviti raditi. E sad, tu imamo drugi problem. Dakle, u zakonu piše da oni koji su stalno u repertuaru rade, da oni ne idu na reviziju. Međutim, naravno, pitanje je što je s onima koji nisu na daskama svaku večer. Mi se možemo postaviti pitanje zašto oni nisu na daskama svaku večer. Taj razlog ne mora biti i vrlo je rijedak, vjerujte mi, ja govorim sa 40 godina iskustva rada u kazalištu, da su to neke situacije u kojima ljudi odbijaju raditi. Postoji, ali u promilima. S druge strane, vi imate jednu grupu ljudi kojima svako toliko neki ravnatelji ih ne stavljaju u podjele jer su im se zamjerili, jer su nešto rekli. Reklo bi se među novinarima stavio vas na led. Pa tak se to zove, tako je. I praviti se da to nije tako i da je to oduvijek tako je doista, doista, kako bih rekla, djetinjasto i naivno. Drugim rječima, ispravite me ako sam pojednostavio previše. Znači, glumcu se može dogoditi da završi na ledu jer je stao na žulj ravnatelju, tako je. I onda ravnatelj ga pozove pred komisiju koja izmjeri da je njegov umjetnički doprinos slabašan. Tako je. I onda i pokaže mu vrata. Tako je. I onda mu pokaže vrata. E sad, mi imamo zakon o radu koji je dovoljan za one koji ne doista odbijaju raditi. Ta se situacija po zakonu o radu riješi vrlo brzo. Međutim, nikada nitko to nije upotrijebio. I sada se uvodi jedan novi institut revizije umjetničkog djelovanja i umjetničkog doprinosa koji daje vrlo opasne alate u ruke ravnateljima. Ne kažem da će ga svi iskoristiti ili zloupotrijebiti, ali nažalost mi živimo u vremenima u kojima smo ipak dobili dosta indicija, glasova o značajnim mobinzima po kazalištima nekim, o situacijama u kojima se ljudima i prijetilo, pa čak na neki način i zlostavljalo. Dakle, to su sve indicije koje mi ne možemo zanemariti kada dođemo do jedne revizije koja je u rukama ravnatelja, u njegovim rukama je sastav te komisije i kriteriji te. Prema tome, vrlo je jasno da to može postati vrlo opasno oružje protiv kazališnih umjetnika, potpuno bez ikakve potrebe. Ako imamo dakle ravnateljska kazališta u kojima su ravnatelji svemoćni, a s druge strane oni imaju veliku podršku ministrice, je li onda u pravu i gospođa Orešković koja kaže da je na djelu jedna opasna centralizacija i diktat, ma koliko ministrica tvrdila da ona u člancima ne može naći te elemente? Zato što trebamo razlikovati dvije stvari. Dakle, ministrica, dakle, Ministarstvo kulture imenuje ravnatelja za Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu i za nacionalni folklorni ansambl Lado. Ostalo su gradska kazališta. E sad, tu dolazi do problema jer je ovim zakonom određeno da i ravnatelja i članove kazališnog vijeća, dakle, to je tijelo koje bi trebalo nadzirati rad ravnatelja, imenuje izvršna vlast, što u prijevodu znači gradonačelnik ili gradonačelnica, znači jedna osoba. Jedna jedina osoba određuje ko će biti ravnatelj i tko će biti članovi tijela koje će nadzirati rad ravnatelja. O tome se danas vodila žestoka diskusija jer i ja i kolege iz oporbe smatramo i tvrdimo da je to sasvim sigurno korak natrag u nekakvim demokratskim procesima koji su nam neophodni. Sada se ravnatelji po postojećem zakonu imenuju kako? Imenuje predstavničko tijelo. I s time da, evo, mi smo konkretno predložili
Da, sad da vas ne gnjavim sa svim zakonima, ali u Zakonu o lokalnoj i regionalnoj samoupravi vrlo jasno piše da predstavničko tijelo, dakle skupština, prevedimo da budemo jasni, osniva ustanove. Pa iz toga ide vrlo jasna logika da bi skupština trebala i birati članove upravnih, to jest kazališnih vijeća. Pri time mi uključujemo i opoziciju u takve odluke, što smatramo da je apsolutno puno demokratičnije nego da to radi samo jedan čovjek. Koliko god bi recimo nama iz Možemo sada to u ovom momentu možda i odgovaralo, ali to ne odgovara demokratskim procesima u Hrvatskoj. Imate li dojam da će ministrica možda poslušati ove vaše argumente? Pa pogledajte, ona je na kraju prvog čitanja rekla da sve što je čula da sve odbija, ali ipak je neke stvari prihvatila između prvog i drugog čitanja. Pa nada umire posljednja. Amandmani koje smo predali u ime zeleno-lijevog bloka su doista amandmani koji argumentirano stoje da će poboljšati situaciju organizacije i rada kazališta. Pa eto, ja se nadam. Još jedna stvar, neke konkretne primjere na koje ste ukazivali tijekom današnje rasprave, htio bih da ih još jednom spomenemo. Uz ostalo ste pokušali apelirati na to da se stvari ne mijenjaju sekirom, jer će doći u pitanje funkcioniranje nekih ansambala u Hrvatskoj. Prvo, plesni i baletni umjetnici, koji su i ministrica se slaže s time, izrazito ranjivi, naprosto zbog prirode posla kojim se bave, biologije i toga da doista im se u jednom trenutku zatvaraju sva vrata, su dobili drugi status, ali vi upozoravate da ako će se ići sjekirom, će se počiniti veća šteta od koristi. Tako je. I to, dakle, i baletni umjetnici podržavaju ove izmjene zakona koje njima zapravo vraćaju beneficirani radni staž. I mi zajedno s njima to podržavamo i pozdravljamo. Ono što baletni umjetnici, folklorni ansambl Lado, pa onda mi, slušajući struku, apeliramo da te promjene ne idu sjekirom preko noći. Dakle, u trenutku stupanja zakona na snagu, jedan dobar dio zagrebačkog baleta i značajan dio ansambla Lado odlazi mora ići u mirovinu. Rastjeruju ih se odjednom. Mi tražimo samo da se napravi jedan prelazni period, ništa drugo. Samo da se da 2 godine da se... Netko će otići odmah u mirovinu, netko će ići u prekvalifikaciju, što je isto ovim zakonom ponuđeno i smatramo to dobro, znači studij, a netko će te 2 godine još ostati raditi. Nemojmo zaboraviti da je to ne samo udar na same ansamble i upitno je kako će se oni popuniti, naročito ansambl Lado, jer na zadnjoj audiciji je bilo samo 5 kandidata. Nemojmo to isto smetnuti suma, nego tu se radi o ljudskim sudbinama. Ljudi su naime računali da će ići u penziju, ne znam, za 3, 4, 5 godina, uzimali kredite, imaju djecu i sad odjednom ovim zakonom, hop, preko noći su stvari promijenjene. Ja se bojim, koliko sam čula od nekih pravnika, da bi to moglo završiti i na Ustavnom sudu u smislu stečenih prava, ali ja se eto nadam da će se smoći snage i mudrosti u Ministarstvu kulture, da će se dozvoliti te prelazni period od 2 godine, ako se već toliko čekalo na novi zakon o kazalištima, onda valjda možemo još 2 godine dati tim ljudima i tim ansamblima da se nekako pripreme na te nove zakonske uzuse. Da beru ono što je najpogodnije bilo za njih, bilo za njihov ansambl. Još jedna stvar, ovaj zakon je samo dio jednog šireg problema s kojim se umjetnici suočavaju. Vi upozoravate i na posebno težak položaj samostalnih umjetnika. I ponavljate ta upozorenja kad god vam se ukaže prilika pred premijerom. Imate li tu kakvih rezultata, odnosno odjeka? Pa evo samo da kratko podsjetimo vaše gledatelje. Radi se o tome da su profesionalni samostalni umjetnici ostali zaboravljeni u 2009. u antirecesijskim mjerama do dana današnjeg sa koeficijentom 0,8. Dakle, to znači da idu u penziju sa recimo 1700 do 2000 kuna, oprostite što sad to ne znam pretvoriti u eure u ovaj moment. Dakle, radi se, to je poticanje kulturnog stvaralaštva.
na način da se određenim ljudima koji zadovolje vrlo striktne kriterije, to nije poplava ljudi. Država, ne, to je oko 1300 ljudi svake godine, od taj broj varira između 1250-1350, tako, da se njima uplaćuje zdravstveno i mirovinsko osiguranje. Dakle, oni nisu zaposleni, ne koštaju budžete sa svojim plaćama, dodacima, kolektivnim ugovorima, ne znam čime, pravima i ovim i onim. Oni dobivaju taj to zdravstveno i mirovinsko, s time da su oni zaostali na 0,8, recimo, što vam je otprilike negdje na nivou ložača. I ja sam naravno postavila to pitanje u Saboru, kada će se ta nepravda, to je nepravda od 13 godina koja se ne rješava. Zadnje što je gospodin premijer rekao, da će to biti do kraja mjeseca, do kraja ove godine, da će se to rješavati unutar Zakona o umjetnicima. Moram reći isto tako da se to govori od 2017. godine. Da, od tada čekamo zakon. Da, ja smatram da uopće nije potrebno povezivati Zakon o umjetnicima i taj koeficijent. Koeficijent se trebao davno vratiti. Koliki je bio prije antirecesijski? Bio je 1,2. Sada je 0,8, a ono što bi bilo jedino pravedno, da se izjednači sa koeficijentom kolega koji su zaposleni u javnim ustanovama u kulturi, a to je 1,8. No, u svakom slučaju, ono što s čim se ja ne slažem i s čim se struka ne slaže, s čim se samostalni umjetnici ne slažu, to je da se povećanje tog koeficijenta povezuje već 6 godina sa Zakonom o umjetnicima, s time da, molim vas, dozvolite mi da kažem da svaki mjesec nepovratno se uplaćuje 0,8 i to će nepovratno utjecati na mirovine svih tih ljudi koji su, naime, to su vam oni ljudi o kojima se uči u školi, na satovima hrvatskog, likovne umjetnosti, muzičke umjetnosti. To su oni ljudi s kojima volimo sretati, s kojima nam je fora se fotografirati. To su ljudi koji su stupovi hrvatske suvremene umjetnosti. I prepoznati s jedne strane, tako, ali je nakon toga vrednovati sa 0,8. I još jednu stvar moram vas zamoliti da komentirate. Pohvalila se danas ministrica barem jednom zakladom Kultura Nova i kaže da se preko nje uspješno djeluje. Gospodin Brezovec iz Eurokaza je više puta i u ovom studiju zapravo upirao prst u tu zakladu. Prošle godine je spaljivo Eurokaz, ove godine je poslao jedno bijesno otvoreno pismo. Imate li dojam, recimo, da je ministrica tu spremna poslušati kritiku? Pa, ja se isto tako sjećam velikih pohvala od gospodina Brezovca zakladi Kultura Nova. Tako da bismo se mogli zapitati odakle sad idu te otrovne strelice. Ono što ja znam i od kolega sa nezavisne scene, da je upravo zaklada Kultura Nova ona zaklada koja najtransparentnije i nekako najdetaljnije ocjenjuje programe. U tri decimale, kaže on. U tri decimale, da. Čula sam ja taj intervju. Sad je taj tri decimale su problem. A s druge strane, tri decimale govore o tome da se doista izrazito pažljivo i izrazito konkretno i detaljno ocjenjuju programi koji će dobiti sredstva. I pritom moramo reći definitivnu činjenicu da, zahvaljujući upravo zakladi Kultura Nova, nezavisna scena nekako preživljava. Ocjenjuju li se programi ili tvrdi on retorika prilikom prezentacije? Programi se ocjenjuju. Meritum. Pa da. Jer inače bi bilo više ljudi koji bi se kroz ove silne godine, koliko postoji Kultura Nova, javljali. A eto, moram vas podsjetiti da je gospodin Brezovac osobno pjevao laude Kulturi Novi prije nekoliko godina, pa sad ne znam što se to u međuvremenu dogodilo, a iskreno da vam kažem, nije mislim bitnim da se bavimo jednim pojedincem. Koliko god poštujem Eurokaz, poštujem sve što je Eurokaz bio, što je naša, no moja generacija i generacijama iza mene, ispred mene, doista Eurokaz prije 30-40 godina donio nove poglede,
nove energije, znanja, informiranost, što se prelilo u proizvodnju i u, kako da kažem, u rad na predstavama u hrvatskom glumištu, poštujem, skidam kapu pred time, ali nisam sasvim sigurna da im je potrebno ovo što se sada događa. Gospođa Raukar, puno hvala na gostovanju. Čekamo dakle onda i glasanje, odnosno izjašnjavanje o amandmanima na zakon o kazalištu. Vidjet ćemo koliko ste bili uspješni u uvjeravanju ministrice u svoje argumente. Puno hvala. Hvala vam. Hvala vam lijepo.